Da vam ja nešto, još nešto malo kažem. U 52 godine karijere čovjek jako puno može griješiti puta. Pa ja sam griješila nemali broj puta. Pjesmu Nono, na primjer, nisam baš htjela pjevati. Da nije bio mog supruga onog prvog. A onda se dogodila još jedna pjesma koju sam ja glatko odbila. Ko zna zašto? Da. A ovdje prihvatila moja kolegica Mary i s te predivne pjesme napravila veliki hit. Davno je davno bilo to. Evo me. Davno je davno bilo to, o ljubav vjerovali mi smo, i dođe dobro, dođe zlo, a ljubav nikad našli nismo, i kratko traje svaki dan, kad slušam što mi kažu vam. Thank you.
repertuarom nakon toliko godina, pa znamo samo oko papige ponoviti još jedan put. Samo simpatija u nama uvijek živi, to znamo ti. Zato ti more fala.